Kazate, imate pravo gosta, pravo prijatelja ste dovoljili sa sobom, gospodin Park Sun-jae. Jesam dobro rekao? Park Sun-jae. Jae. Predsjednik svjetske, potpredsjednik svjetske taekwondo federacije. Mr. Jae, thank you very much and welcome to our show. Thank you. Is this your first time in Croatia? Pitamo potpredsjednika svjetske federacije, ili ovo prvi put? Is this your first time in Croatia? No, first time is 60 years ago. Ooh. 1968. Uf, 69. godine je prvi put bio tu. Okay? Yeah. And what is your impression about Croatia? Croatia at the beginning it was a hopeless country. Mm-hmm. Now is one of the best country in taekwondo. Thank you very much. Dakle, definitivno ono što je vrlo važno kazati čovjeka koji vodi, kažemo to tako, svjetsku taekwondo federaciju, da je hrvatski taekwondo generalno, kako govorimo o taekwondo, a vjerujemo tako da misli o našoj zemlji, u vrhu svjetske piramide. Profesore, za razlog dolaska u emisiju, zajedno sa cijenim gostom, je 20. Croatia Open jubilarni taekwondo turnir međunarodno natjecanje koje je održano u areni, prigodno naravno, ono što prenose naše dnevni sportski tisak preko 1150 natjecatelja iz 39 zemalja. Marina Sumić, Lovro Brečić, uvjerljivo do zlata. Bilo oni koji su malo i podbacili. Jel možemo to tako kazati? Pa gledajte, teško možemo reći da su podbacili. Ovo je G1 turnir na kojem dolaze u stvari najbolji kandidati za osvajanje medalja. Ovog puta nisu nastupili sestre Zdaninović jer za dva tjedna one nastupaju na završnom Grand Prix turniru u Meksiku gdje skupljaju u stvari bodove za direktni plasman olimpijske igre. Naših 20 godina održavanja tog turnira svakodnevno je naravno predigra za 21. turnir, ali pokazuje da mi u stvari pratimo svjetske trendove. Prvi puta je ovaj turnir održan u areni. To znači da od 9 do 21 sat na 14 borilišta su se vodile borbe. Juče smo imali svečano otvaranje za koje smo izuzetno nekako ponosni da nam je došao i ministar znanosti, obrazovanja i sporta Vedran Mornar po prvi puta, zajedno sa predsjednikom Svjetske federacije Chong Vučom, zajedno sa dopredsjednikom Svjetske federacije gospodinom Park Sun-jaeom, jednim članom Međunarodnog olimpijskog odbora i drugim uzvanicima. To pokazuje, mi smo isto ovaj put obilježili i 20 godina od Evropskog prvenstva koje je održano 1994. godine, jer tada smo imali natjecanje koje je bilo najveće međunarodno okupljanje ratnih godina u to vrijeme, 28 zemalja iz cijelog svijeta, a predsjednik organizacijskog odbora nam je bio gospodin Anton Vrdoljak, tada član Međunarodnog olimpijskog odbora. Od tih vremena pa do sada mi imamo na zadnjih dvije olimpijade 3 brončane medalje, imamo izuzetno kvalitetne sportaše koji će se plasirati ili preko Grand Prix turnira ili preko kontinentalnog natjecanja na olimpijske igre u Riju 2016. godine. Muška i ženska vrsta ove godine za 2014. su prvaci seniorske Evrope. Dok pretpostavljam da će režija vrlo brzo pustiti malo kadrove da osjetimo i mi i naši gledatelji miris kako je to u stvari izgledalo jučer u areni, moramo samo još, iako ste onako diplomatski profesore, moram to kazati, i zaštitnički, baš profesorski nastupili, kako ste nekad prema nama polaznicima KIF-a činili, svoje pulene, kažemo to tako, ste zaštitili, ali moramo malo spomenuti nastup Filipa Grgića koji, kažu, nije imao sreće u polufinalu, je izgubio Turčina Serveta, rekli smo Marina Sumić dobra, Lovro Brečić odličan. Dakle, bilo i oni koji se kao i očekivalo nešto malo više. Mislimo na Petru Matijašević, Tanju Rastović, Filipa Grgića, Nikolu Boju i tako dalje. Sada nabrajamo. Jeste li zadovoljni trenutno sada, kako ću kazati, ili Martina Zupčić, naravno, Bože, ne smijemo zaboraviti, kako izgledaju naši reprezentativci? Pa gledajte, u taekwondo nije lako u stvari probiti se kroz 7-8 kola do finala. I mene recimo u stvari taj rezultat Filipa Grgića uopće ne čudi, mada u stvari naravno mi imamo želju da on bude uvijek prvak. On je 2007. bio svjetski prvak, tada je imao 17 godina. Taekwondo se snažno promijenio ovom elektronskom opremom i on sad u stvari lovi formu. I nama je u stvari ideja i želja nam je da svi ti natjecatelji budu najbolji sljedeće godine u 5. mjesecu na svjetskom prvenstvu. Dakle, nakon europskog prvenstva njima treba godinu dana pripreme. Sudjeluju na velikom broju tih G turnira i ovom Grand Prix turnira. Toliko mnogo da u stvari nemamo ni vremena za odmor. I
Činjenica jeste da ti sportaši žele imati svoj vrhunski rezultat i Filip Grgić i Petar Matijašević i Martina Zupčić, no moramo biti realni. U stvari, u tekvondou sudjeluju i drugi sudionici, dakle druge zemlje koje jako puno ulažu. I obzirom na sve ono što smo mi do sad napravili, a ono što cijenim najvrednije, to je uzajamna podrška svih tih sportaša sa svaki novi dobar rezultat. I ja se nadam da će ove prilike koje će imati, da će oni ostvariti maksimum svoje sportske karijere, mada vjerojatno svi neće biti olimpijski pobjednici. Da. Misliš su, is something the else or the other reason why you in Croatia on this time in these days nowadays in present day except jubilar 20 Croatia Open? I don't think there is any particular reason to visit Croatia because my sentiment to the Croatian people. Mm-hmm. And so many years, long dated. I'm every time I can. When you can, you come here. Yeah. Kad god može, dopredsjednik Svjetske tekvondo federacije voli doći u Hrvatsku iz razloga toga što je posebno emotivno vezan za Hrvatsku. But you are coming from a country that tekvondo is on top level. Tell me. For your opinion, why is Croatian Taekwondo in Croatia last, we'll talk about 10 years, on that high level? But it depends on also the athletes mm-hmm. and the method of training, mm-hmm. which is, I think, especially female team is a very excellent one of the best in the world. Mm-hmm. So the result is the summary of the method you apply to mm-hmm. prepare the athletes, I think. Vrlo kratko, gospodin Sun kaže da je razlog metodologija i način, kratko jasno, pristupa pripremama i treninzima i načinu i naravno samim natjecateljima u svemu tome. Je li slušate profesore ovako jednog iskusnog lista? Pa jako je lijepo čuti kada jedan ovako iskusna osoba koja prati tekmondo od samih početaka ima vrlo pozitivno mišljenje o hrvatskom tekmondovu. Gospodin Parsunđe istodobno je predsjednik Talijanske federacije koji ima na raspolaganju veća financijska sredstva i on od vremena do vremena nas uvijek pita dobro pa kako vi to radite da tako uspijevate i doista mogu reći u stvari da je osnovna stvar u stvari rad sa sportašima. Mm-hmm. Naši treneri pažljivo biraju potencijalne kandidate za prvu vrstu. Stručni štab kojeg vodi gospodin Pero Josipović permanentno radi na izboru u stvari i natjecanje i metoda rada koje će polučiti najboljim mogućim uspjehom. Znači, možemo kazati da nema zime za hrvatski tekvando? Ako jednog dana vidim da su to ipak mladi su tu sportaši, za njih još ima vremena, ali neće biti nekakvih rupa, ne predviđate ih. Pa već sama činjenica da smo osvojili zlatnu medalju na olimpijskim igrama mladih nešto znači. Poslali smo dvije sportašice koje su oba dvije bile u stanju osvojiti zlatnu medalju. Uspjelo je Ivani Babić, Mateja Jelić je kandidat da za vrlo brzi ulaz u nacionalnu vrstu. Imamo izvanredne kadete i juniore i mi se u stvari za seniorsku ekipu tako mislim ne bojimo se. Ono što u stvari smo ostvarili, a to je da rukovodstvo saveza ima sa svim sportašima tako dobar odnos da kad se objave pripreme sportaša, onda se javljaju oni sportaši koji objektivno i sami znaju da možda neće putovati, ali svojim znanjem i iskustvom doprinose da nam sparinzi i sve kriterijske forme provjere budu na najviše moguće razine. Evo ga.